Uživaj, izvoli. Sedam turaka posječe, što ni jedan nije Crnogorac, četiri je smako na Grahovac, tu osveti luku strica svoga, a navučjem dolu posle toga. A usred bitke i sječe krvave, tri je turske posje kao glave. A nije bilo boja da se bije, gdje mu handžar sijeva on nije. Turci su se bojali Novaka, kao žive munje iz oblaka, u stričeve, uz luku i mila, letio je ko da ima krila. Sa barjakom što dobi od knjaza, se vuku da je junaštvo pokaza, kanđar mu se u muzeju drži. Ej, što je bio, ničijeg brži. E kad je Nikšić oteto Turaka, knjaz je zvao Ramovog Novaka, gdje gledaju vojnici vođe, da pred njime kroz kapil prođe. Počast mu je zbog junaštva dao, te je prvi u gradu išao. Kada manastiru Nikšić podiže i sa svitom sa Cetinja stiže, zadužbinu svoju da posjeti, i svecu je ostroškom posveti, na svečano otvaranje ovo, Novaka je zovnuo ponovo i rekao pred svim glavarima i svještenstvom da namjeru ima, kada umre da ga tu sahrane, a da Novak bude s jedne strane, s druge Stojan Kovačević stari, da mu budu vječiti stražarije. Knjazu želja ostvarena nije, u izgnanstvu svijet umrije, a Novak je po knjaževoj volji vječni stražar ovoj.